Institut Plavi svijet je institut za istraživanje i zaštitu mora. Osnovani smo kao nevladina udruga 1999. godine s ciljem očuvanja i zaštite morskog okoliša s naglaskom na velike morske kralježnjake kao što su dupini, kitovi, morske kornjače i drugi. Okosnicu našeg rada čini Jadranski projekt Dupin. To je dugoročno istraživanje dupina u Jadranskom moru koje u kontinuitetu traje preko 30 godina. To ga čini najdužim projektom takve vrste u Mediteranu. Paralelno sa istraživanjem radimo i na edukaciji. Od 2003. godine vodimo Lošinjski edukacijski centar o moru i kroz niz programa kao što su edukacije za školske grupe, za studente, za eko-volontere, manifestacije tipa Dana dupina i otvaranje oporavilišta za morske kornjače. Znanstvena istraživanja sama po sebi na moru iziskuju veliki financijski izazov. Ključno je da možemo naći partnere koji prate i razumiju ono što mi radimo. I jako smo sretni bili kada smo to prepoznali u Erste banci, kad su oni prepoznali isto tako nas i naš rad i pokazali da oni vjeruju u nas. Mislim da smo u Institutu Plavi svijet svojim djelovanjem u ovih 22 godine pokazali da jako vjerujemo da ono što želimo je moguće i to nas vodi ka tome da budemo bolji i da vjerujemo u sebe jer bez toga nema napretka.